Eno rado pomešao. Znate kako red ima čop. Marko za plava pada u srskam, dol te rekli ligi za plavu što se uvijesti. Gdje je Zlatanov od isto? Zlatanov! Kovač! Kovač! O, potpisat me. Kovač! Kovač! Aj Tele! Aleks! Tele maš! Evo, dajte malo vjerno, malo vjerno. Ajde, da! Ja! Dobro, Ratko, ki se razgovorio? Ti si vidio, on je imao, ja ću vam reći. To je